Kako komentirate to da je ovo premijer očito ignorirao? Riječ je o jednom početku personalizirane političke kampanje Andreja Plenkovića, gdje on svjesno u dogovoru sa PR stratezima ide na način da sve novce daje osobno i da sa svima pregovara osobno, s obzirom da njegova stranka, nažalost prvenstveno zbog njegovog djelovanja i nedjelovanja, nosi teret korupcije, on će pokušati sve personalizirati i utjeloviti u liku Andreja Plenkovića koji je darivatelj proračunskih sredstava. Ja ću podsjetiti na ključnu i temeljnu informaciju, samo na inflaciji. Ova je vlada u porezu zaradila od očekivanog više gotovo od milijardu kuna i u ovim dodatnim davanjima na plaće nije nam vratila još niti polovicu toga iznosa.